Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji, sve vas od srca pozdravljam. Dobrodošli u još jednu emisiju Novo srce. Svima vas zahvaljujem na podršci. Hvala što pratite Novo srce. Hvala što podržavate Laudato televiziju. Posebno mi je drago u ovoj emisiji pozdraviti moje prijatelje, obitelj Cindrić, Darko, Snježana. Dobrodošli u Novo srce. Još bolje vas našli i mi vas sve od srca pozdravljamo. Također i od mene lijep pozdrav svima i gledateljima Laudato TV. Evo, drago mi je da ste došli i da ćete evo, u ovoj emisiji podijeliti evo, i svoje iskustvo i one vjere, žive vjere koja se dogodila u vašim srcima, ali isto tako evo, i kao bračni par i kao evo, obitelj koja živi svjedoči evo, isto tako tu živu vjeru. Pa evo, Novo srce, kada se to Novo srce dogodilo kod Snježane, pa ćemo onda i kod Darka? Pa evo, mogla bi reći da nekako od kad znam za sebe da se držalo do vjere u mojoj obitelji, ali evo nekako kao i kod većine ljudi u to vrijeme to bilo više tradicionalno. Do trenutka dok evo jednom nisam bila pozvana na duhovnu obnovu koju je vodio fra Zvijezdan Linić, znači to je bilo davne 83. godine i tada sam u biti po prvi puta slušala o Bogu drugačije nego što sam ga možda do tada doživljavala i to je baš onako za mene bio jedan bitan preokret i jedan trenutak gdje bi mogla reći da sam ga zaista i doživjela srcem i od tada je zaista sve počelo jednim drugačijim načinom života i nekako sam na drugačiji način doživljavala i odlazak na svetu misu. Tu riječ Božju više nisam onako prečula, nego je onako baš natapala moje srce. A evo i čisto to okružje ljudi koje sam tamo srela. Sve to za mene bilo nešto baš lijepo, novo i drugačije. I evo, baš je zaista bio to jedan moj novi početak, bi se mogla reći. Evo, zanimljivo, rekla si da je to zapravo bila duhovna obnova i jedno novo iskustvo, a isto tako i Darko je nešto slično doživio. Jel da, Darko? Pa ja sam isto, to je bilo 80. godine, sada već pokojni profesor, veličasni Tomislav Ivančić i fra Tomislav Pervan su imali seminar za osobno iskustvo vjere u Splitu i tada sam ja kao mladić sa svojim ocem bio prisutan i kad se govorilo o molitvi, o grijehu, o životu, bila je tema i mladi i budućnost, tad sam nekako u sebi osjetio da ne želim biti kao što moji vršnjaci su bili u to vrijeme, gledali ovo zemaljskim očima, ne znam, drugačije nego što sam ja u svom srcu osjećao. I kad je bila tema želite li uistinu doživjeti susret sa živim Bogom, moje srce ono bilo otvoreno da, to je moja želja. I onda su se oni molili za nas i dogodilo se nešto posebno u mojoj nutrini. Teško je to opisati, ali ja sam progledao. Novo srce nekako dobio. Doslovno, kad sam od tog trenutka počeo drugačije doživljavati i Boga, ali i ljubav prema svojim bližnjima, prema roditeljima, prema braći, prema svećenicima, prema općenito poslanju u toj mladenačkoj dobi koju sam nekako iščekivao. Što će se dogoditi? Da. I tu započinje znači tu je, onda nastavak negdje posebno, kroz druge susrete duhovne obnove. Ali zanimljivo je, znači vi ste se zapravo kasnije i našli na jednoj duhovnoj obnovi zajedno, jel? Da. Ja sam u biti tada kada sam, znači s obzirom da sam tada živjela još u Zagrebu, dolazila sam od znači, tog prvog mog seminara koji je bio na Kaptolu 9. Nekako sam osjetila da mi je tamo mjesto i upoznala i druge mlade i nekako baš evo, stekla nova prijateljstva i nekako smo dalje zajedno nastavili u tom hodu duhovnog života evo, i uz pomoć našeg fra Zvijezdana. Znači, evo, i on nam je držao i vjeronauk, imali smo i klanjanje, znali smo ići na hodočašća. I nekako, kažem, taj jedan duhovni život je krenuo jednim svojim lijepim tokom. I tako da smo u biti evo, na Kaptolu onako baš bili kao jedna lijepa molitvena zajednica. I na jednom evo, takvom susretu
je Darko došao isto tako, pa smo se nekako malo povezali, ali to je bilo kasnije. No međutim, evo jednom je Fra Zvijezdan rekao da će biti za mlade, evo posebno, jedan seminar u Slavonskom Brodu. To je onda bilo baš za Novu godinu. I u biti, evo tada smo se Darko i ja prvi puta vidjeli, onako baš susreli. On je tada svirao gitaru tamo na tom seminaru i bilo je stvarno puno mladih i evo, to je bio nekako naš prvi susret i sljedeći puta kada smo evo nekako možda malo više razgovarali, je to isto tako bilo u Zagrebu na duhovnoj obnovi. Znači, sve u biti nekako je bilo u tom duhovnom ozračju. Evo, tako nas je nekako Bog vodio, njega u Kutini, mene u Zagrebu i upoznali smo se u Slavonskom Brodu i evo danas živimo u Čakovcu. Baš Duh Sveti puše kako mu volja. Evo, spomenula si malo i gitaru i pjesmu, jer vjerujem da je i to od samog početka bilo nekako u vašim srcima. Naravno, kasnije ste evo i kao obitelj zajedno sa svojom djecom, pa ćemo malo i o tome. Ali evo, kako je evo i ta pjesma zapravo u vama na neki način unosila tu jednu novu radost? Svakako, evo, kasnije ste i sami, znači, skladali i na taj način zapravo pjesmom dolazili do srca drugih. Pa evo, možda malo o tome. Ja bi se malo vratio u djetinjstvo. Moj otac je svirao harmoniku i volio je strašno pjevati i je aktivan biti od svoje, ne znam, 7. godine. Uz njega je i mama pjevala i kad su oni doživjeli obraćenje, do tada su imali dvoje djece, tada su prihvatili mene kao dar, treće dijete. Možda sam i zato Darko. Darko, da. I još onda iza toga 7 braća i sestara, 8 nas je živih. I u toj obitelji našoj je to kako smo odrastali, to se pjevalo, to se obiteljski molilo. Odrastanjem redovito sakramentalni život, na misu, služenje u župi. Tako da smo već kao srednjoškolci, braća i sestre, iz obitelji nas je bilo u zboru već 2, 3, 4. I tu smo onda i svirali, pjevali i tada je krenulo to glazbeno. Pa sjećam se sada na jednom Uskrs festu 87. godine smo nastupali. Tri moje sestre i ja s dvije gitare. Sestra je napisala pjesmu Vapa iz križa. I tada je to bilo onako neki početak, rekli bi, i možda javnog djelovanja u tom daru sviranja i pjevanja. Ali kasnije isto, evo, rekao sam i baš kao obitelj, znači tu se zapravo pojavila i ta jedna želja da na taj način, evo, Snježana, ti si pisala isto, znači, pjesme i tekst i glazbu, možemo reći, pa ste onda to zajedno nekako obrađivali, jel? Ali ono što je važno, znači, da ste na neki način vidjeli koliko i kroz pjesmu možete onda zapravo posvjedočiti i poslati jednu poruku, jer to je, možemo tako reći, jedna uistinu evangelizacija, znači i pjesma. Pa je, nekako, evo, to nam je, pjesma je uvijek bila nekako prisutna, kažem, pogotovo ta duhovna glazba. I tu je nekako još sa djecom krenulo već od početka, jer smo, evo, tako duži niz godina i svirali u Franjevačkoj crkvi na Svetoj misi. I nekako je djeci već i to postalo, rekla bi, ono, nešto normalno i nešto lijepo. I onda je, evo, i sin počeo svirati klavijaturu. Znači, evo, je završio tu glazbenu školu i evo onda u biti nekako to postalo još aktivnije sve. I evo, u određenom trenutku je došlo tako, evo, poticaj sa Darkove strane da bi, evo, možda zaista kao obitelj nekako malo to pokušali, evo, snimiti jedan CD. I tako, evo, dugo smo molili na tu nakanu dok baš, eto, Bog nije dao jednu određenu vrstu potvrde da je stvarno to, evo, ovoga, nešto po njegovom nadahnuću. Tako smo krenuli, evo, u to. Ja sam stvarno, evo, nekako molila, evo, Bože, ako to ti želiš, ako je to po volji tvojoj, evo, i ti onda piši to kroz mene, da stvarno to ne budu sad, ne znam, samo pjesme zato da budu stvorene, nego da stvarno dotiču srca onih koji će ih slušati, jer jedino tada u biti ima svog smisla. I tako je to počelo. Evo, ovoga, najmanja djevojčica Magdalena je imala 3,5 godine kad smo to snimili. I eto, kažem, tako nekih 7 onako godina, baš dosta revno. I često smo odlazili u različite župe i tako, evo, svirali na Svetoj misi i za toga, eto, držali još, evo,
kraći koncert i evo ponudili taj naš CD i evo Bogu zahvaljujem, bilo je evo lijepih odjeka gdje smo vidjeli da je to zaista evo Božje djelo, ne naše, i gdje se stvarno dogodilo da je evo dotaklo srca onih koji su slušali. Pa evo, upravo taj CD, to je zapravo evo i naslov Djeca ljubavi, pa ćemo malo i o tome. Znači, Djeca ljubavi i naslov je bio Osloni se na mene, to je isto tako jedan naslov jedne pjesme. A evo, posebno nekako možda i našim gledateljima je i poznata ona pjesma koju često možda čuju, a to je upravo ta pjesma djeteta, jel da? Koja, molitva djeteta, jel? Da. I evo možda o tome nešto, jer to je isto zanimljivo. Pa ja bih rekla prije svega da je CD dobio Osloni se na mene, znači svoj naziv po tvojoj pjesmi, koja je evo nekako zaista ovoga naš dragi dar. Ovoga, evo, hvala još jednom od srca na tome i rado smo je svi pjevali. Naša suradnja zajednička, tako je. A evo ova pjesma, znači molitva djeteta, evo nekako čujemo da se i danas vrti. Svima je nekako ono baš ostala na srcu zbog toga što su to baš pjevale. Evo dvije naše najmanje djevojčice i to je nekako na početku. Znači tematika pjesme je kako dijete pjeva da želi postati televizor jer se osjeća zanemareno u odnosu na TV koji je u centru pažnje u kući, jel? I onda u biti sve počinje s time. Evo, učini Isuse da budem televizor, jel? I onda na početku kad smo na tu pjesmu počeli pjevati, onda su se evo svi u crkvi onako malo smješkali ovoga kako u biti tekst govori da bi dijete htjelo biti televizor, no međutim na kraju pjesme su se već brisale suze jer u biti svatko od roditelja se pronašao da možda zaista eto možda su premalo sa svojom djecom, a previše evo možda posvećivali pažnje evo ili svom nekom slobodnom vremenu pred televizorom i tako. Tako da evo kažem, bilo je onako zanimljivo. Znači, jako slušati. Puno ste tu onda i ovaj, obilazili, znači, župe i naše misije isto tako vani. Evo, kakvo je tu iskustvo? Recimo, opet doći kao obitelj, znači, cijela obitelj koja je na misi, koja animira pjesmom misu i naravno nakon toga, evo, i pjesmom svjedoči. Evo, koje su tu iskustva vaše, evo, u tim susretima s ljudima koji su to slušali i vaše svjedočanstvo koje su uvijek negdje doživjeli kroz te susrete? Pa moja supruga već spomenula nastupe. U početku, kad smo znali doći u neku župu, nije baš lako pred mnoštvom ljudi. Ipak smo mi amateri u tome, ali tako, sa obitelj gdje su djeca mala, pa možda i nestašna u tom trenutku, onda paziš i na njih, nije to ih bilo onako savršeno. Ali baš zato što u tom toj jednostavnosti smo i došli i nastupili zapravo kroz liturgijsko slavljenje i animiranje pjevanja. Htjeli smo prvo župljanje uključiti da slavimo Svetu misu zajedno, ne da mi držimo koncert. A iza toga, kroz par riječi ili koju pjesmu, smo podijelili s njima i naše osobno neko iskustvo. Povratne informacije bilo je toliko i putem pisama tada, a i telefonski poziva, koliko su ljudi doživjeli zapravo poticaj na promjenu života. Osjetili su, pa čekajte, mi imamo jedno dijete možda ili dvoje, osjećamo poziv, a zatvoreni smo, a oni imaju petero, još njima su s petero u crkvi, još pjevaju, služe, kako oni to mogu izdržati? Pa je bilo i pitanja i osobnih i sve, i prekrasnih svjedočanstva i brčenja. Tako da, a odlaskom u Hrvatske katoličke misije u Austriji i Njemačkoj je još drugčije. Tamo naš narod se jedino i najvažnije okupljanje bilo u tim našim misijama. Tako, misijama, uz liturgiju i kasnije druženje. Tako da je to njima bilo ohrabrenje i poticaj i nama je to bila podrška. Tako da, evo, izrodilo je to lijepim i prijateljstvima i eto nekim i dužim kontaktima godinama iza i eto Bogu smo zahvalni za to vrijeme. Kako su evo djeca, svakako oni su na svoj jedan način vjerojatno doživljavali to, jel? To vaše zajedništvo i naravno i svjedočenje kroz pjesmu. Vjerujem da je i to nekako možda i usmjerilo možda i njihov život, jer znam, evo, i neki su u glazbi i to vrlo dobro i rekli bismo čak profesionalno.
Pa evo, meni je bilo drago jer su nekako djeca kroz to vrijeme odlaske na svetu misu. Bilo je to normalno, evo, redovita praksa i nešto evo, važno za našu obitelj i u našoj župi, ali nekako sam vidjela da se djeca u crkvi osjećaju dobro. Nekad smo recimo znali svirati ovoga tri mise za redom, od najranije ujutro pa evo, do one podnevne. I onda evo, nekako smo na početku ovoga, još dok su malo bili pospani, onda je to se bilo tiho, mirno, dostojanstveno. Kasnije su već se oni osjećali kao doma u toj crkvi, pa smo onako, ovoga, tako bilo je zanimljivih raznih spontanih trenutaka. Ali je onako, uvijek je nekako lijepi taj odjek bio i zbog druge djece koja su tu bila prisutna, pa smo znali drugu djecu uključiti, pa animirati, pa pjevati sa njima kad Isus dolazi između nas, pa smo rukama pokazivali i tako. Tako da u biti nekako smo ono, željeli biti dio tog naroda Božjeg koji je bio u crkvi. A nekako velim, evo, djeca su rado kroz to vrijeme i poslije toga, evo, Bogu hvala, odlazili na svetu misu, uključivali se, evo, svatku gotovo od njih je bio i u zboru mladih Varaždinske biskupije. Tako da, evo, ovoga, i tu još, evo, neki od njih sudjeluju, ali evo, kako su osnovali svoje obitelji kad su došle djece, evo, jedni su odlazili, drugi su dolazili. I evo tako, sin nam je u Zagrebu kad je počeo studirati, isto se je tako uključio ovoga, sa grupom Božja pobjeda, pa su tako išli isto sa Don Damirom na duhovne obnove i tamo svirali i nekako ono, baš smo vidjeli da je to možda bila na neki način odskočna daska za njihov život kasnije, jel tako da evo još uvijek svi, evo nekako svatko na svoj način, ali uvijek su tu nekako u krugu crkve i u službi gdje vide da mogu biti i gdje se mogu darivati, tako da evo, drago nam je da je evo, to možda bio jedan mali naš doprinos kao nekakav prvih, ne znam, nekoliko osnovnih temeljnih koraka za njihov budući život i odnos prema Bogu i crkvi. I ovo što si rekla, znači taj nastavak, zapravo oni sad koji su u braku, jel da, a njih je četvero zapravo, jel da? Da, četvero ih je u braku. U braku, da. To je isto nešto lijepo što trebamo reći, jer su i na taj način zapravo uključeni u svojim župama i evo u ovim zajednicama i jednostavno nastavljaju ono što su, vjerujem, da, i naučili od vas kao roditelje. Tako da je to nešto što stvarno može biti poticajno, jel da? Da taj primjer jednostavno je najsnažnije svjedočanstvo, jer onda čovjek to negdje nosi u sebi i nastoji evo, živjeti kasnije evo, i u svojoj obitelji. Evo, svakako uz ovaj, možemo reći, stvarno jedan veliki angažman, jer puno je tu godina bilo da ste na taj način baš kao obitelj svjedočili i unutar svoje župe, biskupije kasnije, ali i naravno evo ovo što ste rekli, znači u susretima s drugim župama, ljudima na tim župama i tako. Tu se onda polako, vjerujem, i pojavljivalo ono što će vas kasnije, a o tome ćemo malo sada i reći, baš kao bračni par, znači jedan vaš pastoralni jedan angažman, znači u smislu zaručničkih susreta, ono što kao ekipe ljudi koji rade, znači koji pripremaju, koji negdje evo, sa zaručnicima rade, a kasnije evo i u bračnim susretima, znači ono Hrvatska ta zajednica bračnih susreta, pa možda evo samo nekoliko riječi o tome. Evo, iskustvo znači u radu evo konkretno na župi ili šire, naravno u pripremi zaručničkih tečajeva. Koje je tu vaše iskustvo možda baš u radu sa zaručnicima? Pa, kada smo supruga i ja se upoznali na toj duhovnoj obnovi za doček nove godine u Slavonskom Brodu i kad smo izmijenili iskustva i kad smo vidjeli da zapravo želimo da nam Bog bude na prvom mjestu i da naše hodanje, jer smo već razmišljali i o vjenčanju i to tak Bog vodio, da naše hodanje bude u predanju Bogu, a i ono što crkva nam govori i u jednoj predbračnoj čistoći. I kroz to vrijeme smo molili u našim susretima kad smo se uspjeli naći i kad je došao trenutak vjenčanja, moram to reći, fra Zvijezdan Linić nas je vjenčao i to je, ja vjerujem, i poseban i blagoslov bio nad nama. I od tada je zapravo sve krenulo. Kako su se djeca rađala,
Već smo živjeli u Čakovcu i onda je fra Ilija i fra Dragec bili prisutni. Kad su čuli naše iskustvo, naše svjedočanstvo i našu aktivnost, onda su nas i pozvali da bi bili kao suradnici u zaručničkim tečajevima, što se održavalo u katoličkom domu naše župe. I tu smo osjetili da imamo što reći. I kroz to svjedočenje i zaručničke tečajeve godinama, isto prekrasna iskustva, ali na neki način mi smo to, evo, od Boga dana, to je milost, nije naše, da smo imali snage i reći, jer smo to na neki način i živjeli. I živjeli, da. To je vaše osobno bilo osobno iskustvo i svjedočanstvo u vašoj pripremi. Znači, moram naglasiti da kroz te zaručničke tečaje, kako su djeca naša došla u odrastanje i sami razmišljali o braku, i oni su htjeli ići na zaručnički tečaj, ali oni su išli na zaručnički tečaj koji vodi Hrvatska zajednica bračnih susreta, kao što je bračni vikend, tako postoji i zaručnički tečaj. I oni su te tečaje prošli i htjeli živjeti, kako Bog zapovijeda, pripremi pred brak. Da, da, evo, baš sam to htio. Znači, to je povezano zapravo onda i sa Hrvatskom tom zajednicom bračnih susreta, jer ste se vi onda naknadno zapravo i angažirali na tom području, jel? Pa jesmo, jesmo. Evo, ovoga, čuli smo mi već tako duži niz godina od naših prijatelja s kojima smo se znali družiti i u župi i izvan nje. I nekako vidjeli smo da je to nešto što je mnogima promijenilo život i zbližilo ih međusobno. I nekako, i dok smo na tabor dolazili, isto tako znao je i fra Zvijezdan reći ono, evo sad ćemo kao ono se pomoliti i za sve prisutne bračne parove. I nekako je baš u jednom terminu, nekako nam to baš često puta, dok možda kroz godine dok su djeca manja, više se posvetiš djeci. A onda već kad su sad oni već malo odrasli, onda smo nekako vidjeli da je vrijeme da se malo posvetimo možda više jedno drugome. Da vidimo, evo, što bi još mogli napraviti jedan možda korak bliže i jedno drugome i zajedno prema Bogu, jel? I onda smo nekako odlučili otići na taj bračni vikend, originalni bračni vikend, znači, evo, pod, kažem, vodstvom zajednice bračnih susreta, i to je jedno novo iskustvo koje nas je, evo, baš onako obogatilo. Mi smo do tada znali da se uvijek možemo osloniti na Boga, da uvijek možemo i kroz razgovor međusobno, ali i zajedno, ovoga, kad se, evo, tako su se pojavile neke situacije u životu koje je trebalo riješiti na ispravan način, i tako i naše međusobne različitosti, evo, da sad se ne bi stekao dojam da je nama uvijek sve išlo divno i krasno i glatko i da smo mi to onako bez pol muke sve u životu prolazili, da pače. Bilo je, eto, puno i trpljenja i križeva, evo, i Darkova invalidnost i sveg mogućeg načina našeg, evo, hodanja i po trnju, ali uglavnom, evo, nekako nam je ta naša vjera i odnos prema Bogu, koji smo, evo, oboje doživjeli, puno značio, i to smo nekako, kažem, s Božjom pomoću lakše podnosili i izlazili iz tih nekih određenih situacija, velim, u kojima smo se našli. Ali, evo, kažem, taj baš ne zaručnički, nego bračni vikend, znači, nam je pokazao nešto, jednu novu dimenziju međusobnog odnosa, jednu novu dimenziju komunikacije. Možda, evo, na način na koji si sami to nismo znali reći. Možda, ne znam, evo, čovjek nekad ima osjećaj da muški uvijek moraju biti sa nekim stavom čvrstog muškarca koji nikad ne smije izreći svoje osjećaje, ili tako, možda, ne znam, uvijek nekako žene imaju možda potrebu više pričati. A u biti tamo smo shvatili koliko je to jako važno reći, ću ja se sad ne osjećam dobro iz ovog ili onog razloga, da idemo sad, ne znam, vidjeti šta možemo učiniti na ovom ili onom području. Znači, baš u biti jedan način na koji smo se baš jako zbližili, i tamo možda, ne znam, su se otvorile neke teme i neka područja o kojima nikad nismo možda razgovarali na taj način, i toliko nas je međusobno zbližilo da smo zaista bili Bogu zahvalni za to jedno novo iskustvo, makar smo, evo, do tad mislili da funkcioniramo dobro, i neću reći da nismo, ali ovo je nakon toga, kažem, evo, to smo bili, ovoga, prije 8 godina, i
evo, rado preporučamo svima i možda oni koji si sami ne znaju pomoći dok su u nekim problemima, evo, zaista i tekako može biti lijepa smjernica za međusobno zbližavanje u različitostima, jer smo i mi bili jako različiti, strahovito različiti kao temperamenti. I sad bi nekako rekla ono da možda jedna Darkova onako oštrina, čvrstina i možda moja emotivnost i nježnost. Kad se nekako to sjedinilo u jedno, ja sam poprimila njegove čvrstine, on moje nježnosti. Rekli bi, sad smo se tu negdje onako, mogli bi reći, na istoj valnoj dužini. Tako da nam, evo kažem, to bilo jedno dragocjeno iskustvo. I onda, evo, kad smo saznali da postoje, znači, i taj zaručnički vikend, evo, nekako smo djeci preporučili, jer, znači, tu se uvijek ulazi malo dublje u teme nego što to možda, evo, u župi se može pružiti. Jel tako, baš postoji tim koji radi na tome i eto, i oni to su obično, bili, znači, vikendi, da bi se omogućilo ljudima, da, baš ono da mogu biti. Da, petak, do popodne. Često su ti susreti isto i u kući susreta tabor i ti zaručnički tečajevi i isto tako ovi susreti za bračne parove. Ali dobro bi bilo, evo, da stvarno ljudi koji možda i žele mogu naći te sve informacije, znači na toj stranici, web stranici. HZBS, Hrvatska zajednica bračnih susreta. I onda tu su i termini, znači, i gdje se sve događaju ti vikendi. Vi ste isto u tim vikendima, znači, kao i voditelji, ili dolazite isto u smislu možda svjedočanstva? Znači, jedan je originalni bračni vikend. Jednom u životu se to tako na taj način može proći, ali kasnije, znači, u različitim mjestima postoje zajednice bračnih susreta. Znači, mi sada pripadamo u Međimurju, naše zajednice bračnih susreta, naše regije, evo, i ovoga u našem mjestu gdje se okupljaju bračni parovi koji su to iskustvo bračnog vikenda prošli. Onda imamo mjesečne duhovne obnove gdje uvijek postoji neka tema i onda uvijek nekako međusobno radimo na tome, izričemo svoje međusobne iskustva i tako to bude onako jedan lijepi rast i jedno lijepo međusobno druženje, onako rekla bi ono, na jednoj lijepoj razini gdje kad god kome šta treba uvijek smo blizu jedni drugima i uvijek dolaze novi, imamo svog duhovnika i tako, znači to se nadograđuje kasnije, jel? Ali ima, evo kažem, baš i na nacionalnoj razini, znači uvijek događanja kroz godinu koja nas uvijek nekako tu obnove i opet nekako da sve ono što smo primili opet možemo, znači, i dalje nastaviti živjeti onako kvalitetno, ne samo jednom čuli pa idemo dalje. Da, i tu naravno događaju se vjerojatno i ta prijateljstva, zapravo poznanstva, gdje onda ljudi mogu i zajedno, evo, kao što ste vi, recimo, i u Čakovcu ili šire, baš ono, biti zajedno na tim susretima i onda pomoći eventualno drugim bračnim parovima kojima je potrebna možda i pomoć. Dobro, postoje te, znači, svake tri godine se opet odabire neki, tu smo jedino bili jedno vrijeme koordinatori u jednom mandatu i onda se to uvijek, kažem, svaki bračni par donosi opet nešto novo sa sobom, tako da se to, eto, s vremena na vrijeme mijenja, ali evo, svatko donosi i pridonosi uvijek nečem novom i nečem lijepom. Ja bih samo možda još dodao jednu rečenicu. Taj bračni originalni vikend je meni nešto najljepše u životu što se dogodilo u zajedništvu s mojom Snješkom. Ja sad mogu reći da je više volim nego kad smo se oženili. Još bolje smo se upoznali, još jedno drugo više poštivamo, čujemo srcem, ne samo ušima. I kad je problem, onda sjednemo, gledamo se u oči i u miru. Naravno, to je snažno iskustvo zapravo koje ste doživjeli. A ja sam isto osobno čuo od mnogih koji su prošli taj vikend da je stvarno to, da tako kažem, suočavanje, znači izricanje onoga što čovjek nosi u srcu. Puno puta je zapravo ono što nedostaje možda u onim svakodnevnim negdje životnim situacijama kod bračnih parova. A u tom vikendu čovjek jednostavno se ono nađe pred Bogom, ali i bračni par, jel da, zajedno. Gdje onda sa samim sobom, sa bračnim drugom i s Bogom, da. Koliko je to, evo, vjerujem da i to ima u tom smislu, znači, jedan snažan poticaj da onda bračni parovi i u svojim župama onda svjedoče. Znači, konkretno, znači, u svojim zajednicama, znači, kroz različite službe, kroz pastoral možda, obitelji.
Pa je, da, hoćeš ti možda nešto. Da, znači, mi pripadamo Varaždinskoj biskupiji. Unutar Varaždinske biskupije je naša zajednica Međimurska i Varaždinska. Članovi, znači bračni parovi koji su u Međimurju, što si spomenuo, aktivni su u svojim župama i svećenici se na njih oslanjaju. I to je zapravo jedna okosnica u tim gdje onda i oni šire svojim svjedočenjem, iskustvom i približavaju se i drugi k njima. Jer prepoznaju, gleda kako se ljube, kako oni mogu iz svoje krize tako izaći, kako su sad nasmjerni, pa nisu bili prije godina, što se to dogodilo o njima, što je probudilo, što ih je promijenilo. I sad su počeli i ostali svećenici koji možda nisu toliko čuli, zato zovu nas bračne parove da dođemo u župu i da posvjedočimo što se to dogodilo. Kako vi možete podijeliti iskustvo sa našim župljanima. Da, da, da. Evo i tu vjerujem da na neki način to svjedočanstvo onda može biti, znači, poticaj drugima, ne samo da prođu možda vikend tako, nego da se konkretno već u samoj župi negdje organiziraju, znači, susreti bračnih parova, ili ovo isto možda naglasak na jednu dimenziju, recimo okupiti se kao muževi, jel da, ili kao žene sa svojim temama, sa svojim možda onim pitanjima i da na taj način se negdje prodube te neke teme koje su bitne za život bračnih parova. Tu je ovo, vjerujem, i možda to iskustvo susreta s prijateljima koji onda, evo ti, Darko, konkretno, znači, s njima možda u razgovoru i u onim susretima zapravo produbljujete. Jel? Da. Pa evo, iz iskustva bračnih parova, zadnje vrijeme smo čuli ne samo kod nas, nego i u drugim dijelovima Hrvatske, da je nekako došlo vrijeme da se muževi počnu skupljati, a ne ono da su prazne crkve više žene nego muževi. I sad u Čakovcu imamo zajednicu, evo jučer smo imali baš jedan susret gdje nas je bilo 30-ak, gdje svako iznio svoje iskustvo i zapravo zaključak je koliko mi moramo biti svjedoci, da i djeca od nas uče, da mi, ne samo ona čvrstina kao muškarac, da, da, nego u duhovnom smislu primjer i poticaj da budemo ovoga svjetlo. Čuo sam neku statistiku, baš se spomenula jučer, da gdje otac poziva djecu na molitvu, kasnije 82%, to na jednom većem evropskom nivou je bilo ispitano, 82% djeca ostaju u crkvi i aktivnosti i u vjeri, a gdje majka, tu 12-13%. Znači, jako važno da muževi budu primjer i poticaj na vjeru, na ustrajnost i na žrtvu. Pa evo i ovaj poticaj možda na taj jedan molitveni život. Znači, evo, vi ste sami rekli, znači, vaš život, vaš brak, obitelj je uvijek negdje nalazio uporište u toj obiteljskoj molitvi. Pa evo, koliko to smatrate, evo i danas, nakon ovog iskustva, i djeca su vam sad već u svojim obiteljima i tako, što tu imate, evo, možda poručite, evo, i našim gledateljima? Pa evo, mi smo stvarno po iskustvu koje smo, znači, nekako primili već i u obitelji, ali i kasnije na svim, evo, tim duhovnim obnovama, i uvijek smo se nekako, dok su djeca bila manja, nastojali mijenjati, i kad nismo mogli na tabor ići skupa ili s njima ili ovoga nekako već izorganizirati da dođemo svi zajedno tamo, uvijek smo nekako nastojali bar netko od nas da ode, pa tako bar jednom godišnje da se malo, evo, natopimo, obnovimo. Ali općenito kažem da se to nekako nastavi živjeti u svojoj svakodnevnici, jer evo, znali smo 100 puta čuti, ne znam, rečenicu, onako se cvijet ne zalijeva i ne njeguje, vremenom počne venuti, kako god bio ovoga lijep. Jeli? Tako da, u biti, taj jedan život s Bogom koji smo, evo, mi shvatili koliko je nužno ovoga ostati stvarno onako ukorijenjen u samoga živoga Boga, jer ono, nije dovoljno jednom nekako ono primiti to novo srce, to je ono dar Božji nama, jel? Ali eto, naš dar Bogu je, kad u jednom tom stavu zahvalnosti nastojimo živjeti na način na koji to On hoće, jer vjerujem da svatko od nas ima svoje poslanje. Ne znam,
često puta se sjetim onog Franjenog, gospodine, što hoćeš da učinim, ali tako svaki dan, u biti uvijek iznova nekako se tu pitati i tražiti u biti baš Isusa u svom životu u običnim svakodnevnim stvarima. Ne znam, često puta sam se znala pitati pa što je sad još moja uloga i onda si mislim ono, nije niti ta uloga, ne znam, očinstva, majčinstva, uloga braka malena, jel? Ako nekako tu nastojimo biti do kraja predani, na neki način odgajamo buduće generacije i nekako dopuštamo Bogu da kroz nas djeluje na tu djecu koja su nama povjerena, ali s kojima Bog opet ima svoj plan, jel? Mm-hmm. Tako da... Znači, taj baš jedan duhovni život kroz sakramentalni život, znači evo, redovit odlazak i na svetu misu i život povezan sa crkvom, da se tu evo nekako možemo dati u različitim zajednicama. Nekako, evo, ne znam, ja sam u Franjevačkoj zajednici, znači baš eto tako na Kaptolu primila to novo srce, tu spoznaju na jedan nov način ovoga, tko je Bog u mom životu, tko sam ja za Boga i nekako mi to onako način na koji sam to tamo na Kaptolu naučila i shvatila, znači je u biti baš po svetom Franji, po njegovoj ljubavi za Boga, za sve stvoreno. I tada sam još evo i kao djevojka ušla u taj Franjevački svjetovni red i nekako mi je i to evanđelje onako ostalo srcu posebno drago i baš taj jedan pogled i svetog Franje na sve što je oko njega, od braće do, ne znam, evo, prirode koja je oko njega. Općenito, znači, jedan taj Franjevački način ovoga i duhovnosti, ali je to u biti evanđelski način gledanja, onako kako nas sam Isus, znači evo, nasljedovati Isus, evo, meni je osobno drag po primjeru svetog Franje. I tako da nekako evo tu smo i dalje nastavili ići u Franjevačku crkvu i njegovati i tu vrstu duhovnosti, ali evo općenito kažem sve ono što smo primili, nekako smo se trudili, makar je, kažem, bilo perioda kad je bilo teško, nekad kad Bog dopusti tako neke trenutke u životu kada imaš osjećaj ono da si nešto možda skrivio, da si nekako Boga nekako nisi znao pronaći ili ne znam, neko trpljenje križa, kažem, evo, bilo ih je dosta u životu, ali nekako Bog dopušta baš kako ćemo se sad tu snaći, malo kako ćemo sad isplivati tu, da li ćemo i tad vjerovati da je on blizu. Ali evo baš kažem, taj jedan sakramentalni život, odlazak na svetu misu, ako treba i na neki duhovni razgovor, pa ne znam, redovita ispovijed, pa primanje Isusa živog kroz svetu pričest, pa čitanje riječi Božje, što je evo nezaobilazno za jedan odnos prema Bogu i prema čovjeku. Nekako smo to uvijek i sami učili, evo trudili se i djecu. Sjećam se jednom dok smo tako se našli u nekoj situaciji, baš smo svi zašutili, šta sad, jel? Onda je u jednom trenutku jedna kćer naša rekla, ona još je bila mala, mislim da nije išla u školu, ovoga, rekla je, mama, tata, idemo se pomoliti. I već su i oni znali da će opet Bog naći neko rješenje i da će opet nekako ovoga sve izići na dobro, jel? Tako da, evo. Evo, predivno, jer mislim da je doista to i važno staviti evo u središte, znači Boga, staviti u središte evo, ono što je njegova riječ i svakako ova sakramentalna stvarnost koju mi kao vjernici evo, živimo zapravo u zajednici, u crkvi. Evo, doista od srca vam hvala evo, na gostovanju u ovoj emisiji Novo srce. Vjerujem da će i našim gledateljima biti jedan novi poticaj, posebno bračnim parovima. A evo, ako imate možda jednu riječ, poruku za kraj, evo, možemo. Darko. Pa evo, zahvaljujem se na pozivu da možemo makar dijelić onoga našeg iskustva prenijeti gledateljima Laudato TV, a vjerujem i oni koji gledaju sada će prenositi i dalje ono što su danas čuli i drugima. Cvijeta je tamo gdje si posijan. Pa evo, svima želim da otvore svoje srce i da pitaju sebi, gospodine, što mogu učiniti za tebe u služenju u sredini koju si me poslao. Lijepo, hvala. Snježana.
Pa ne znam, evo, jednom sam pročitala jednu zgodnu rečenicu. Budi kao Marija, živi na zemlji, ali pogleda usmjerenog u nebo, jel? Tako da, evo, nekako, meni osobno je to bio lijepi poziv da baš, evo, i u razmišljanju o ovoj emisiji Novo srce, da, evo, prije svega ja sama, ali, evo, i nekako da svi zajedno koji idemo za Bogom nekako nastojimo da uvijek bar dijelić našeg srca bude nov svakog dana iz početka, jer evo, to je i smisao i radost života. Evo, hvala lijepa. To je zapravo evo i smisao ove emisije. Vama, dragi gledatelji, od srca zahvaljujem što ste bili i danas s nama. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vas čuva, neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude, neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Do sljedeće emisije sve vas od srca pozdravljam i želim vam mir i dobro. Thank you.